Kada govorimo o prijavljivanju nasilja, važno je razumjeti da trauma snažno utječe na odluku žena da prijave nasilje. Trauma ne prestaje onoga trenutka kada prestane nasilje. Ona ostaje duboko u tijelu, u mislima i načinu na koji žena percipira sebe i svijet oko sebe. Kod žena koje su duže vrijeme izložene nasilju, nervni sistem je u stanju stalne pripravnosti i preživljavanja. U takvom stanju donošenje racionalnih i dugoročnih odluka postaje izuzetno teško jer žrtva ne planira, ne analizira i ne razmišlja strateški. Ona pokušava preživjeti. Trauma utječe i na procese regulacije emocija, koncentraciju i pamćenje. Sjećanja mogu biti fragmentirana i bez jasne hronologije, što ponekada dovodi do toga da iskazi žrtava djeluju nedosljedno iako su autentični. Ono što žene najčešće spriječava da prijave nasilje je strah od posljedica, sram, krivica ili nepovjerenje u institucije sistema. Tu su još intenzivan strah od eskalacije nasilja, ekonomska zavisnost o nasilniku i briga za djecu, što dodatno otežava istrajavanje u postupku. Odgađanje prijave, povlačenje iskaza ili čak vraćanje nasilniku ne znači da se nasilje nije dogodilo, već su to posljedice traumatskog iskustva i pokušaja preživljavanja u teškim okolnostima.